Krajem srpnja ove godine raskinut je sporazum o obavljanju usluga autotaksi prijevoza koji je do tada omogućavao svim taksistima s područja Pule, Vodnjana, Ližnjana, Medulina, Svet Vičenta, Marčane i Barbana poslovanje u bilo kojoj od tih općina. I oni svi ti dođu taksirati u grad Pulu i niko ne poduzima ništa. Niko, mi se obraćamo gradu Puli, svako izbjegava sebe, obrtnička komora surađuje sa IDS kao i grad IDS. Usred ljetnih festivala koji donose najviše zarade, po Puli navodno posluje čak 130 taksista. Pulske taksi prijevoznike posebno boli činjenica da mnogi od njihovih kolega iz drugih općina uopće nemaju rješenje o dozvoli za rad, već samo licencu. Inspektor cestovnog prometa vrši kontrolu i državni inspektorat vrši kontrolu nas ispravnih vozila koji smo ispravni. A oni koji nisu neispravni, oni njih ne zaustavljaju. Nas zaustavljaju i kontroliraju dan i noć, 5 puta, ako treba 10 puta. Oni vrše kontrolu nas, a ne njih. Za taksiranje po Puli izdano je 48 dozvola koliko je optimalno za populaciju grada. Ostale općine nisu ograničile broj taksija prema kriteriju broja stanovnika i noćenja. Iz tog je razloga Pulsko udruženje obrtnika u lipnju ove godine predložilo u ime pulskih taksista istupanje grada Pule iz sporazuma, što je gradonačelnik Miletić prihvatio. Sa jučerašnjim danom praktički pulski taksisti mogu taksirati samo unutar granica grada Pule, a svi ostali mogu taksirati na svojim područjima i u područjima onih koji su potpisali sporazum. Znači, taksisti Pule samo u Puli, ostali taksisti ne mogu taksirati po Puli, a taksisti općina Ližnjan, Medulin, Fažane, Savičente, Barbana i Marčane mogu i dalje raditi po starom sporazumu. Problem je neutvrđena najviša cijena što dovodi do divljeg tržišta. Istarska županija je pokrenula inicijativu za donošenje akta kojim bi se, osim broja taksija, uskladile cijene i izgled vozila na području pojedine općine, no ona nije zaživjela. Inspekcije ne vrše svoj dio posla. Romi voze sa tablama. Ja zovem policiju, hoćemo riješiti, ništa. Oni ne može uvatiti, 4 od njih ne može uvatiti 1-2 Roma koji voze sa taksi tablama. Taksiraju skuplji se nego mi, ne plaćaju porez, naplaćuju više i nikom ništa. U gradu su nervozni, neće niko ništa pričati. Iz grada Pule nisu željeli dati komentar, rekavši samo da 10. rujna slijedi novi sastanak s taksi prijevoznicima na kojem bi se trebala riješiti ova situacija.